Dame i gospodo, dragi prijatelji pisane riječi, ljubitelji povijesti, sve vas lijepo pozdravljam i zahvaljujem na vašem dolasku. Na poseban način želim pozdraviti vitezove kraljevskog grada Jajca, jedne od prvih povijesnih postrojbi koje su osnovane u Bosni i Hercegovini s ciljem baštinjenja naše prošlosti. Evo nas na promociji jedne, sada već ocijenjene kao izuzetne, knjige koja tretira srednjovjekovnu povijest Bosne i Hercegovine. Riječ je o knjizi Kamenom satkana prošlost, iza čijeg se naslova krije povijest naših srednjovjekovnih gradova, onih znanih, ali i onih koji su davno utonuli u zaborav. O njima piše autor knjige Leonard Valinta, koji je istražujući sve te gradove, njih ukupno 55, koliko ih se nalazi u ovoj knjizi, iste i obišao. Nakon nedavne prve promocije knjige u kraljevskom gradu Jajcu, koja je po autorovoj želji održana in situ, kako bi to rekli Latini, dakle na licu mjesta, u jednom od tih gradova koji i danas baštine uspomenu na slavne dane, evo nas večeras u suvremenoj prijestolnici na predstavljanju iste te knjige. Nju će nam večeras predstaviti doktorica Slobodanka Prtija s Univerziteta u Banjoj Luci, magistar Edin Bujak sa Sarajevskog univerziteta, Frajan Kočuro, ravnatelj Franjevačkog medijskog centra Svjetlo riječi, te sam autor Leonard Valinta. Dragi prijatelji, dragi gosti, sve vas želim pozdraviti i moram da kažem da mi je čast što noćas evo mogu govoriti o knjizi Kamenom satkana prošlost autora Leonarda Valente. Čini mi se da je davno Churchill rekao da svaki govor treba da bude poput ženske suknje, dovoljno kratak da privlači pažnju, a dovoljno dug da prekrije sve što treba prekriti. Pa tako ću se ja probati prilagoditi. Večeras je moj zadatak da govorimo o srednjovjekovnim gradovima i utvrdama i državi Bosni, svemu što je ona nekad bila i predstavljala, a danas, nažalost, nije. Ta slavna prošlost naše države satkana je u kamenu, kako se to i apostrofira u naslovu knjige koju predstavljamo. I sreća da su gradovi tvrđave pravljeni od tvrdog kamena. Sreća da su i stećici koji su načičkani svuda oko njih pravljeni od kamena. Samo tako su uspjeli preživjeti i pričati priče do danas, jer mi izgleda pokvarimo sve što je slabije od kamena, a pokvari smo tako i nas same. A kako smo krenuli, pokvarit ćemo i ove naše tvrđave i
gradove. Dakle, osim Stećaka, utvrde i utvrđeni bosanski gradovi najvjerniji su reprezent bosanskog srednjovjekovlja. Prema pojedinim izborima bilo ih je oko 350, što je zaista velika brojka. Mnogi će kazati da su katedrale najveći domet srednjovjekovne arhitekture, srednjovjekovnog graditeljstva. Ja to ipak neću kazati. Ja ću kazati da je u dosta slučajeva gradnja tvrđava, utvrda, dakle srednjovjekovnih gradova, bila znatno teži i zahtjevniji poduhvat u graditeljskom smislu, trudu, organizaciji, rada, umješnosti graditelja da iskoriste i prilagode prostor u koji će uklopiti stotine metara velikih i tvrdih zidova, ponekad i umjetnički oblikovanih. Evo, uporedimo recimo ko je bio na Samoboru ili Srebreniku, vidjet ćemo zaista koji je to bio trud i umješnost da se jedan takav grad sagradi. Naravno, treba kazati i to da između gradova također postoje neke razlike, prije svega po položaju, veličini, opremljenosti i stupnju očuvanosti, ali je svima zajednička upravo uloga koju je svaki od njih imao na svojem području. Budući da su uglavnom prije više stoljeća oni izgubili ulogu koju su imali tokom nekoliko stotina godina, danas je tih povijesnih slikovitih zdanja znatno manje nego nekada, kada se u njima intenzivno odvijao život. Svi nas oni, bez obzira na veličinu i stupanj očuvanosti, zadivljuju svojim brižno odabranim položajem na nekoj riječnoj adi ili kada izlaze iz korita na obalu rijeke ili okrunjuju neki neveliki brijeg, ali će nas ipak najviše dojmiti oni koji su podignuti na visokim i strmim liticama, kojima, čini nam se katkada, i divokoze teško mogu pristupiti, kako to jednom reče Drago Miletić, historičar umjetnosti i konzervator. U historijsko-arheološkoj literaturi više naučnih radnika pisalo je o bosanskim gradovima i utvrdama. Svakako, najistaknutiji su Husref Ređić, Hamdija Kraševljaković, Pavo Anđelić, Čiro Truhelka, Đoko Mazalić i drugi. Svi su oni datoj temi pristupali sa jednog uslovno kazano više naučnog pristupa, koji ponekad sam po sebi ne umanjujući mu nimalo kvalitet i vrijednost, ponekad nije prilagođen širokom krugu čitalaca. Stoga, često je ovo blago bilo zatvoreno među svojim zidovima, čekajući da ponovno bude otkrivano i otkriveno. Knjiga Leonarda Valente ide upravo u ovom pravcu ponovnog otkrivanja. I svi vi i svi mi koji je nakon ove divne večeri u Sarajevu budemo čitali, siguran sam da ćemo nešto novo otkriti. Autor u maniru vještog pripovjedača priča višestoljetnu priču satkanu mahom u tvrdom kamenu bedema, kula i utvrda razastrtih po bosansko-hercegovačkim gorama i dolinama. Gradovi su to od koje se lomila koplja, odbijali topovski projektili, a sve da bi svjedočili o vremenu i ljudima koje nose na svojim plećima. Sama knjiga je podijeljena u 10 osnovnih cjelina po kojima je Valenta podijelio gradove, uglavnom prema geografskim odrednicama srednjeg vijeka ili vlastelinstvima oblasnih gospodara. I za lirskim jezikom protkanih naslova smještena je historija srednjovjekovne Bosne i Huma. Autor nam tako pripovijeda o gradu Ključu, koji ispisuje posljednje strance bosanskog srednjovjekovlja. Piše o utočištu posljednjeg našeg kralja, kome sudbina uredi da mu ovdje bude posljednje mjesto gdje je stolovao, a njegovo krunidbeno jajce mjesto gdje pade na tvrdu zemlju bosansku. Piše Valenta i o Komotinu, nedirnutom i malo poznatom zametnutom biseru ponad jajca. Grad je to koji se u izvorima tek jednom spominje, a svojim zidovima govori da bi mogao još puno toga otkriti arheolozima. Nekim gradovima ne znamo ni ime, takav se nalazi u blizini Pala. Vjerovatno je ovdje stolovao neko od velikaša Pavlovića koji su gospodarili ovim krajevima. Autor mu, naravno, ne pokušava doznati ime. Ostavio on to za arheologe i arhivske radnike. Međutim, kroz kratki tekst napisan o njemu, dočarana je sva mistika, ljepota i značaj koji je imao mali, bezimeni grad smješten iznad izvora Miljacke. Piše i o Bobovcu, gradu očuvanog dostojanstva, Borču, fascinantnom dvoru Pavlovića, veličanstvenom Srebreniku, maglovitom Maglaju,
i o doboru koji zasvjedoči krvavom događaju, i u Dubrovniku koji se ponovno rađa, o usnulom glamoču, nenadmašivom šarmu kastela u Banja Luci. Piše još mnogim drugim gradovima od kojih svaki priča svoju historiju iznimno lijepo oblikovanu u Valentinim redovima, njih ukupno 55. Sve utvrde obrađene su na jedinstven način. Nakon kratkog, obično lirski oblikovanog uvoda, slijedi detaljan opis onoga što je Valenta na terenu zabilježio. Svaka utvrda opremljena je fotografijama te ponekim crtežom. Opisu su pisani jasnim stilom, razumljivim široj publici, a ilustracije izvrsno nadopunjuju tekst. Fotografije su većinom snimljene za terenskih obilazaka te ocrtavaju današnje stanje, a manjim dijelom su priložene i starije fotografije na kojima je vidljiv nekadašnji izgled onih objekata koji su danas znatno ili potpuno urušeni. Iako je satkana iz opisa pojedinih gradova, knjiga pred nama jeste jedna koherentna cjelina. Sve teče svojim tokom, a da je autor vrstan historičar, govori i činjenica da je svaka priča protkana historijskom podlogom, u kojoj se navodi prvo spominjanje grada u izvorima i najvažniji događaji koji su se odvijali unutar njegovih zidina. Sve to je dodatno nadopunjeno kratkim opisom arhitekture, stanja očuvanosti zidina i na nekim mjestima pokušajima interpretacije pojedinih urbanističkih cjelina. U izvjesnoj mjeri ovako uokvireni tekstovi podsjećaju na ono što je i kako je u pojedinim gradovima još krajem 19. i početkom 20. stoljeća pisao na strancama Dakle Nade, pisao Ćiro Truhelka. Iznimno važna činjenica jeste i to da je autor obišao sve gradove o kojima piše, mukotrpan, ali zaista hvale vrijedan poduhvat. Prema tome, u svakom opisu mogu se iščitavati i putopisne bilješke koje same po sebi imaju dokumentarističku vrijednost. Svemu tome doprinose i fotografije gradova, estetski lijepo uklopljene u tekst, te tako daju jedan novi vizuelni domet knjige. Knjiga Leonarda Valente je značajno štivo koje treba čitati i iznova iščitavati. Njena pojava je svakako osvježenje kako u pristupu, tako i u građi koju autor prezentira. Vrijedno je spomenuti to da je ovo jedan od rijetkih naslova u posljednjih 30 godina koji govori o srednjovjekovnim gradovima Bosne i Hercegovine. Na izvjestan način ona je mjerilo i pokazatelj jedne pomalo tužne činjenice koja se svakog dana iznova sama potvrđuje. Naše tvrđava, naša baština iznimno je ugrožena i propada. Autor to sa vlagom dozom sjete više puta suptilno konstatira. Nadati se da će knjiga koja je pred nama uticati na mijenjanje opće društvene svijesti i da ćemo svi skupa više povesti brige i o našim tvrđavama, ali i o kompletnoj materijalnoj i nematerijalnoj baštini. Zbog svega toga, iskreno preporučujem Valentinu knjigu za čitanje i iščitavanje. Nadam se da ćemo svi imati ovu knjigu u našim porodičnim bibliotekama i da ćemo se istoj često vraćati. Ako koga ova knjiga uslovno kazano natjera da krene putem Valente u obilazak ovih tvrdih bosanskih dragulja, priča će onda zaista biti upotpunjena. Izdavaču sve pohvale što je prepoznao jedan ovakav hvale vrijedan projekat, autoru čestitam i nadam se da će nastaviti ovim putem i da ćemo iz njegovog pera čitati još ovakvih redova. Thank you.
dodatnu vrijednost knjizi daje upravo to što je autor i sam istoričar. Iz toga vam dobro poznaje metodologiju istorijskih nauka i istraživanja, što se ogleda i u precizno korišćenim istorijskim izvorima i bogatoj bibliografiji. Nerijetko oni koji se bave naučnim radom, naročito kada je istorijska nauka u pitanju, padaju u zamku opterećenosti teksta istorijskim podacima, činjenicama, godinama. Ovaj rukopis, međutim, poznaje mjeru, upravo onako kako su se stari Grci volili jednom od poznatih izreka na Delfijskom proročištu, ničeg previše, čini se da i naš autor je tako mudro postupio. On nam stilski vješto u kratkoj formi predstavlja čitav niz gradova i utvrđenja i njihovih živopisnih krajolika. Njegove misli teku glatko, jednostavno, noseći istorijske podatke u onoj mjeri koliko je potrebno da čitalac stekne sliku o istorijskom toku, razvoju i propadanju pojedinih srednjovjekovnih gradova. Na plastičan način autor otkriva čitav jedan istorijom bogat svijet koji je, vjerujem mnogima, a meni prvoj, moram priznati, u mnogome nepoznat. Autor je u ovoj knjizi spojio odgovarajući elemente naučnog stila i stila publicističke proze i tako jednu istorijsku temu predstavio i približio širom krugu čitalaca. S jedne strane imamo naučni stil koji se odlikuje jasnoćom, preciznošću, u kojem provladava iznošenje podataka, činjenica i koji je nerijetko strog i opterećen stručnim terminima i izlaganjem složenih naučnih misli. S druge strane, imamo publicistički stil koji se odlikuje živim izlaganjem, slikovitošću, sadržajem najčešće koji je prilagođen i razumljiv širem krugu čitalaca. Autor ove knjige uspio je da u svojim prikazima srednjovjekovnih utvrđenja objedini i izvuče najbolje iz oba ova stila. Tako imamo živo i slikovito izlaganje pomješano s jasnoćom i jednostavnošću izraza, stil neopterećen ponekad strogim elementima naučnog stila, već teče jednostavno oblikujući preciznu sliku jednog srednjovjekovnog mjesta i okolnosti u kojima je ono živjelo. Još jedna vrijednost načina izražavanja i stila ove knjige jeste to da autor u gotovo svakom opisu i prikazu pojedinog srednjovjekovnog utvrđenja upliće nekako spontano poetske elemente, to je i kolega pomenuo, koji nekako teku i spajaju se s istorijskim činjenicama, obogaćujući pri tome sam tekst, izazivajući kod čitalaca emocije i želju da još više saznaju o ovim jedinstvenim utvrđenjima i svjedocima jednog burnog vremena. Ovi poetski elementi protkani istorijskim podacima u stvari čine tekst slikovitijim i sugestivnijim. Još od najstarijih književnosti, a pritom mislim na antičku književnost, imamo primjere poetizacije proze u kojima se prožimaju prozni i poetski elementi. Te poetske ili lirske komponente davale su proznom tekstu slikovitost, ritmičnost, sugestivnost. Ovo se postiže posebnim načinom upotrebe riječi i širokom mogućnošću zapravo njihovog značenja. Elementi poetizacije poput slikovitosti i sugestivnosti najviše su se upotrebljavali u opisima, deskripcijama, pa onda nije slučajno da i u tekstu koji je pred nama tih elemenata ima upravo pri opisivanju krajolika i prirodnih okruženja ovih bosanskih utvrda. Antički retoričari koji su udarili temelje retorici ili stilizaciji, opis ili deskripciju su uvrstili u figure misli, pa je savjet govornicima i svima onima koji su se upuštali u pisanje bio da se opisom posluže u cilju pobuđivanja mašte slušalaca, odnosno čitalaca. Te deskripcije ili opisi počivali su najčešće na poređenjima i metaforama, poticanju imaginacije, to je sa stvaranjem slika temeljenih na osjećanjima. Kao ilustraciju svemu ovom rečenom navešću nekoliko primjera, po mom mišljenju, uspješnih primjera poetizacije, to jeste slikovitosti i sugestivnosti opisa. Evo, ja sam izabrala, na primjer, jedan od meni ljepših opisa,
a nadam se da ćete se i vi složiti ako budete čitali ovu knjigu. To je opis krajolika oko dvora u Zaboranima, koji je sudbinski, kako je autor naveo, vezan ostao za svog neumoljivog imenjaka Zaborav. Autor ovako opisuje. Zbili se planinski masivi sa svih strana, kao da ne znaju kamo će, a prostora malo, pa se guraju i laktaju želeći svaki da bude planina onom drugom. Kao da oslikavaju narav ovdašnjih ljudi, poštenih i tvrdoglavih, ustrajnih da pokažu i dokažu ono svoje. I tako od Zelengore i Lebšnika, preko Cvrnja i Visočice sve do Prenja, guraju se, nadmudruju tko je veći, viši i važniji. A između njih teče rijeka, hitro pokušavajući oteti se njihovom kamenom stisku i još tvrđoj naravi. Svaka njezina zelena kaplica žuri preko svakog njihovog kamena, kao da je svjesna da je rođena za slobodu. Takva je Neretva. I prije nego li skrene na jug, Neretva se polagano širi, željna odahnuti od toga tisućljetnog stiska. Ili, na primjer, prirodni položaj jajca, dragulja među gradovima Bosne, kako ga autor naziva, ovako nam dočarava. Ima li sretnije rijeke od Plive dok svojim vodama umiva sedrene stijene ponosnog grada jajca? Možda samo Vrbas, što se izmigolje između bosanskih brda i dospije tu pod jajce, razumije i osjeća tu radost, doprima u svoje okrilje svaku radosnu plivsku kaplicu velišanstvenog vodopada. Tako se radost umnaža, a ove dvije rijeke, poput najljepšeg grama, uokviruju tu harmoniju radosti i ljepote grada iznad njih. Srednjovjekovni grad jajce, bez sumnje, je dragulj među gradovima Bosne. Onaj najljepši ukras u dijademi srednjovjekovnih bosanskih gradova. I zaista mnogo je ovakvih opisa, tako da vjerujem da će svako možda sebi naći neki najomiljeniji. Moram priznati, evo za kraj, da sam ja po prvi put saznala za neka mjesta u ovoj knjizi i poželjela da ih i sama posjetim i bliže upoznam, jer svaki od ovih srednjovjekovnih gradova nosi svoju vlastitu priču i, kako kaže autor, a evo ponovit ću se, poput bisera rasutih po bosansko-hercegovačkoj zemlji svjedoče o prohujelim burnim stoljećima njezine prošlosti. Vjerujem da će mnogi od vas, kada budete pročitali knjigu, saznati za mnoge nove detalje i čudesne priče, i to ne samo o ovim srednjovjekovnim gradovima, nego o Bosni i Hercegovini uopšte, jer otkrivajući se postepeno pred našim očima, ova do skoro skrivena mjesta nam razotkrivaju širu sliku o Bosni u cijelosti i o tome kakva neobična, raznolika i autentična je u mnogome bila, jeste bila, a Boga mi neobična ostaje i dan danas. Nakladi Svjetla riječi do sada je tiskano oko 250 različitih publikacija s područja vjere, društva i kulture. S ponosom ovom broju pridodajemo knjigu poetičnog naziva Kamenom satkana prošlost, srednjovjekovni bosanski gradovi, našeg nekadašnjeg suradnika profesora Leonarda Valente.
Knjiga objedinjuje priloge koje je Valenta pisao u reviji Svjetlo riječi od 2004. do 2007. godine u rubrici Srednjovjekovni bosanski gradovi. Uopće se ne pretjeruje kad se konstatira da je svaki broj naše revije, a sinoć smo poslali 441. utisak, jedna mala knjižica od 84 stranice u kojoj su pisali i pišu kompetentne suradnice i suradnici proteklih 38 godina. Utemeljenost ove konstatacije potvrđuje knjiga koju večeras predstavljamo, ali i sve naše druge knjige koje objedinjuju i uokviruju priloge naših mnogobrojnih suradnika. Svojim profesionalnim, autentičnim i kompetentnim sadržajem ove knjige doprinose sveukupnom izučavanju i razumijevanju naše nacionalne, vjerske, kulturno-povijesne, društveno-političke i prirodno-zemljopisne tematike. S posebnom pažnjom i brigom uvijek prilazimo bosansko-hercegovačkoj kulturno-povijesnoj baštini, jer je u svojoj kompleksnosti najranjivija, pa se kao takva različito, često i kontradiktorno tumači i predstavlja. A to najčešće, nažalost, rezultira međusobnim nepovjerenjem i razdorom. Upravo je to jedan od razloga, uz promociju naravno naše kulturne i povijesne baštine, zašto je uredništvo revije odlučilo tematizirati konkretno kamenom utvrđene ostatke našega srednjovjekovlja. Od Valentinog zadnjeg priloga za ovu rubriku prošlo je nešto manje od 15 godina. Kako se svake godine uvode nove rubrike i teme, ovaj materijal vrijedne povijesne građe trebao je biti već odavno arhiviran i zaboravljen, kao i njegovi subjekti, bosanski dvorci, kule i utvrde, a najčešće sve troje istovremeno. Međutim, ovaj materijal je jednostavno odbio biti zaboravljen, zato što je poseban. I na samo sebi poznat način natjerao nas je da ga tvrdo uokvirimo u jednu isto tako posebnu i sadržajnu knjigu. Uostalom, drukčije nije ni moglo biti, jer je posebna i Bosna i Hercegovina sa svojom kulturno-povijesnom baštinom, čiji jedan segment proučava i promiče ova sjajna knjiga. Ali nije Bosna samo posebna. Postoji još jedna riječ koja ovu zemlju najbolje opisuje, a koju je prvi u svojoj pjesmi Zapis o zemlji zapisao i izrecitirao jedan od najvećih bosansko-hercegovačkih pjesnika Mak Dizdar, a ta je riječ prkosna. On kaže prkosna od sna. Međutim, usudio bi se još dodati da Bosna i Hercegovina nije samo prkosna od sna. Prkosna je ona od zaborava, od političkih gluposti i društvenog beznađa. Prkosna je od uporne nebrige, zapuštanja i zatvaranja njezinih muzeja i spomenika kulture, a posebno je prkosna od izvještačenoga, gotovo infantilnoga svojatanja njezinih povijesnih više obrisa nego tragova, a koje samo pjesničke duše mogu prepoznati kao prošlost koju je satkao kamen. Upravo taj njezin prkos ne dopušta da propadne ili da se zaboravi sve što ona diktira i priča, a što čovjek širokoga uma i otvorenoga srca može čuti i zapisati. Svaki puta kad se obrne ovaj prirodni proces i slijed, to jest kad se povijesti počne diktirati i pričati što će zapisati, onda Bosna, da prostiš i posna i bosa, ne bude samo prkosna, nego i alergična. Pa u svakom vremenu mora, nekad više, nekad manje, iskihnuti mnoge izvještačene povijesne alergene s bilo koje strane i to prašinu koja joj se baca u oči. Upravo zato su nam itekako ne samo potrebne, nego i nužne ovakve knjige koje će nam pomoći upoznati i što je još važnije razumjeti našu daleku i okamenjenu prošlost, a to nam itekako može poslužiti kako bismo rasvijetlili i razumjeli našu kompleksnu sadašnjost u ovoj maloj, ali punoj kultura, nacija i vjera državi. Nisu ostaci srednjovjekovnih gradova samo hrpe bezličnog kamenja koje najčešće grli i izučava korov, drač i živica,
nego su oni svojevrsna kazališta povijesti i njenih mijena, čiju dramu i zaplete vješto oko, oslobođeno predrasuda, može još uvijek odgledati čak i u malobrojnim i razbacanim fragmentima njihovih nekoć blistavih kulisa i dasaka. Nekad davno oni su bili suvereni simboli moći, snage i prestiža i kao takvi uokvirivali su sliku određenog vremena i prostora, društveno-političkog trenutka burne višestoljetne bosansko-hercegovačke povijesti koja je uvijek uspravno stajala i opstajala na razmeđu nacija, vjera i kultura. Ostaci bosansko-hercegovačkih gradova i utvrda još uvijek stoje kao spomenici i podsjetnici njezinih rana, ali i njezinoga suvereniteta, moći i sjaja. Kao takvi, oni još uvijek mogu u nama izazvati i pokrenuti imaginaciju na vrijeme kad čast, viteštvo, ljubav prema domovini, hrabrost i odanost nisu bili ulog u društveno-političkom kockanju, nego vrijednosti zbog kojih se kada je trebalo i umiralo. Stoga će čitatelj ove knjige u prvom paragrafu iščitati kako profesor Valenta ne priča neku svoju predefiniranu, konstruiranu ili naučenu priču, nego s najvećim poštovanjem i pjesničkom pažnjom sluša i zapisuje priče koji su mu pričali ovih 55 srednjovjekovnih gradova, a koje je sve osobno obišao i susreo. On jezikom proze pa i poezije doslovce razgovara s njima, tako da uz povijesne i zemljopisne fakte čitatelju tako živo prenosi i njihove osjećaje. Može li kamen imati osjećaje? Ma nekad mi se čini da ima više osjećaja nego neki ljudi. Zato je ova knjiga jedinstven i vrijedan dokument, jer zorno predstavlja važan segment naše povijesti, a pritom ne traži od čitatelja da se opredjeljuje i svrstava na bilo koju stranu danas veoma popularnih dnevno-politikansko-političkih igrica, kako državne vlasti, tako i njezinih stranaka. Da zaključim, ova knjiga je ugledala svjetlo dana kako bi osvjetljivala, a ne zamračivala, kako bi punila, a ne ispražnjavala, i kako bi razvrstavala, a ne svrstavala kamene ostatke prošlih vremena naše zajedničke, posebne i prkosne Bosne i Hercegovine. Na kraju želim zahvaliti svima koji su zdušno radili na izdavanju ove knjige. Uz iskrenu i duboku zahvalu autoru Valenti, posebno ovdje je ističen članovi redakcije Svjetla riječi, Danijela Stanića i Nikolinu Marčić koji su odsutni, Anitu Tolo koja nas ovdje slika, Emila Pjerkovića koji će vam tamo ponuditi knjigu i našega sjajnog grafičkog urednika Lorku Kalaša koji je strpljivo opet odradio odličan posao na dizajnu knjige. Lorko, ustani da te jednom pozdravimo. Hvala također svima onima koji su novčano pomogli ovaj projekt, a to su Fondacija za izdavaštvo, Federalno ministarstvo obrazovanja i nauka, Agencija za kulturno-povijesnu i prirodnu baštinu i razvoj turističkih potencijala grada Jajca, općina Maglaj, zatim tvrtka Ertekon iz njemačkog grada Goslara i tvrtka Ziko iz Zavidovića. Svima njima iskreno zahvaljujem, a i svima vama zahvaljujem što ste večeras s nama i od srca vam svima preporučujem ovu knjigu. Hvala vam. Evo, ne znam što da kažem, ostao sam stvarno bez riječi slušajući sva ova izlaganja i sve što bih dodao, bojim se da bi bilo, upravo ono što je Slobodanka rekla, i previše u odnosu na sve izrečeno. Čuli smo od Frajanka kako je knjiga nastala još daleke 2004. godine, kada Svjetlo riječi zapravo nije bilo ovdje, nego samo par metara odavdje u Splitskoj ulici gdje ja sad živim, i kada je tadašnji urednik Svjetla riječi, ja ga moram spomenuti, on večeras nije mogao biti s nama, fra Mirko Filipović, uz neku juhu od gljiva, dobro se sjećam, a da je davno bilo, rekao, ej Leo, zašto ti ne bi nešto pisao o srednjovjekovnim gradovima? I već sljedeći mjesec u reviji Svjetlo riječi osvanuo je prvi članak koji je zapravo i
prvi članak u ovoj knjizi koju večeras predstavljamo. Njemu na neki način moram posebno reći hvala. Fra Mirko večeras nije s nama, gle čuda. A dolaze mu danas i sutra će biti također kod njega u Žeravcu, gore u Posavini, ekipa iz Zemaljskog muzeja, jer je gore otkrio, pronašao ili primijetio zapuštenu jednu omanju nekropolu stečaka, pa evo, otišli su ljudi, dakle, on i dalje radi na ovom planu očuvanja kulturnog, materijalnog, povijesnog blaga naše zemlje. Na prvom mjestu svakako moram reći Bogu hvala i slava da evo danas knjiga ugledala svjetlo dana i kako sam to sinoć rekao nekim bliskim ljudima, evo radujem se što će večeras Sarajevo upoznati moju knjigu i što će ova knjiga upoznati Sarajevo. Naravno, uz veliku zahvalnost Bogu za ovu knjigu, ja moram na prvom mjestu reći jedno veliko hvala mojim roditeljima kojima sam zapravo i posvetio ovu knjigu, kako sam napisao, onima koji utisnuše ljubav prema ovoj zemlji u moje srce. Ovo je moja peta knjiga. A jesi me zezao, stari? Ovo je moja peta knjiga i za svaku knjigu je rekao ima li mene u toj knjizi. Ja se mislim u sebi, šuti, stari, ja pišem o prošlosti, o ljudima koji su davno nekad živjeli, ti si moja sadašnjost, tako da našao sam načina da ipak moja majka i tata budu u knjizi, evo pa njima sam im posvetio tu knjigu. Hvala također i jednom čovjeku koji večeras nije s nama, odnosno već odavno nije s nama, fra Ladislavu Fišiću, vrsnom lektoru koji je znao odvagati točno onako svaku moju riječ i sve ovo što ste evo večeras čuli, tu moju zanesenost, tu moju ljubav prema srednjovjekovnim bosanskim gradovima i prema ovoj zemlji, znao je odvagati i usmjeriti onako u lektorskom smislu. Posebnu zahvalnost dugujem, ja je tako zovem, svojoj suputnici i suborcu u osvajanju ovih srednjovjekovnih gradova, profesorci povijesti Smilji Mrđa. Smiljo, molim te, ustani da te vide. Smilja je profesorca povijesti koja, dijeleći ljubav prema srednjovjekovnim gradovima, dijela je i svoja tri automobila koliko je izmijenila dok smo obišli sve ove gradove i mi najbolje znamo koliko guma, koliko amortizira i ne znam nija više čega je otišlo da biste se to zapravo obišli. Ovdje u mraku skroz sjedi moj drug, fra Danijel Nikolić, koji je nekako, nadam se da će se fra Janko složiti, sukrivac za izdavanje ove knjige, koji je još prošle godine, onako kako on to zna, udar dobro bosanski po ramenu, pa reći, drug, zašto ono ne bi konačno objavili, drug moj, ja uvijek njega zovem drug s velikim D, hvala ti. Hvala ti na ovom. Kažu ljudi koji me dobro znaju neku večer, e ti ljudi koji s tobom rade knjigu, treba im spomenik podići. I stvarno je tako. Janko, hvala ti puno na strpljenju i na trpljenju svih mojih hirova. Baš si pretrpio, ali oprošćeš mi ako iko mene istrpio sve ovo vrijeme u zadnjih mjesec, dva, to je naš Lorko Kalaš koji je stvarno bio jako strpljiv. Molim vas jedan aplauz za njega. I zahvalnost njegovoj obitelji jer je znao u sitne sate se vraćati kući zato što je Leo rekao da se ova slika ipak pomjeri 2 cm lijevo, pa na kraju ipak Lorko bio pravu da je bolje onako i tako dalje i tako dalje. Hvala naravno i cijeloj ekipi, da i sad ne nabrajam, cijeloj ekipi iz Svjetla riječi koji su svakako mnogo toga radili, ali također hvala i svim mojim dragim prijateljima, fotografima, ilustratoru Sabitu Agiću, koji su također pomogli da ova slika, da ova knjiga izgleda ovako kako zapravo izgleda. Također želim zahvaliti, ja ga nisam večeras vidio, ako je tu, pozdravljam ga, želim zahvaliti svom prijatelju, direktoru Mladinske knjige, Adnanu Čatoviću, koji je evo glavni krivac na neki način i za naslovnicu ove knjige, odnosno ulazak u katakombe, jajačke katakombe, jajce koje je nekako posebno u mome srcu, naravno uz Kraljevu Sutjesku, i onda ni ne čudiš zašto su i ovi časni vitezovi i knjeginje, kako ja volim reći,
kraljevskog rada jajca večera su ovdje s nama, bili su na onoj prvoj promociji, naravno u jajcu, i evo ih ovdje. Hvala vam, sad već sigurno mogu reći mojim prijateljicama i prijateljima što ste večeras ovdje i što ste nas nekako dali taj jedan prstohvat štiha srednjovjekovlja. Hvala vam puno. Hvala također i lektorici Nataši Mandić i našoj večerašnjoj moderatorici koja je evo sve članke koji nisu objavljeni, jer kada smo došli zapravo na ideju da se objavi ova knjiga, ja sam predložio da bude dopisanih nekoliko gradova, točnije njih 15. Hvala ti Nataša i večeras na ovom trudu. Prekrasno izgledaš. Hvala svima koji su, evo Frajan koji ih je spomenuo, hvala svima koji su pomogli izdavanju ove knjige, organizaciju ove večeri, posebno hvala mojim kolegicama i prijateljicama iz KSC-a koji su potpomogle svojim trudom, one su danas tu od popodnevnih sati da bi nam evo večeras, ali i poslije ovoga u zajedničkom druženju u holu ovdje bilo jako lijepo. Ja moram reći još jednu važnu stvar, a to je da ova prepoznata ljubav prema bosanskoj medijevalistici, prema materijalnim ostacima naše povijesti, prema napose srednjovjekovnim gradovima Bosne, ima još nešto injektirano i čini mi se da su oni koji su već prelistali ovu knjigu to prepoznali. Dvije stvari. Dakle, prva je ova koju sam rekao, ljubav prema povijesti. Druga stvar koja je također veoma važna jeste da sam, dragi moji prijatelji, koliko god voljeli ovu zemlju, jednostavno ustuknete pred ljepotom ove zemlje. Kakva god bila država, ali ja govorim o ljepoti ove zemlje. Pogotovo što su svi ti srednjovjekovni gradovi, kako ja to piše, poput zametnutih bisera, rasuti negdje daleko od današnjih prometnica. Doista fascinantna priroda, možda neki dijelovi tamo gdje nije možda ni kročila ljudska noga na tom putu ili mimo tih puteva. I treća stvar, ako ne prva, koja doista čovjeka ostavlja bez daha, jeste ta dobrota bosansko-hercegovačkog čovjeka. Nije nikakva floskula, nije nikakav kliše. Smilja i ja znamo kakve smo samo ljude upoznali od izbjeglica, povratnika, od domicilnih ljudi koji su nas nahranili, napojili, pokazali put i tako dalje, zbog njih, zbog ove zemlje, zbog ljepote ove zemlje, zbog bogate povijesti ove zemlje, ni dva minska polja u koja smo zalutali, ni moj pad sa Prusačke tvrđave, ni zime, ni studeni, ni vjetrovi, ni žege, ni leglo poskoka, ništa me nije moglo zaustaviti u želji da ovo večeras uđe nekako u ovaj tvrdi povez i da nekako bude ovako grubo u kamenu, ali opet tako nježno satkana naša prošlost. Hvala vam puno na dolasku.